Građani Slavonije i Baranje od danas imaju još izravniju vezu s Europskim parlamentom. U Osijeku je naime otvoren regionalni EU info ured Europske pučke stranke i HDZ-ovih zastupnika u Europskom parlamentu. Otvarajući novi ured, HDZ-ova europarlamentarka Dubravka Šuica istaknula je kako su željeli što više građana upoznati s radom Europskog parlamenta i svih institucija Europske unije. Jer nam je stalo da se što više promovira rad Europske unije, s obzirom da, kao što znate, na prošlim europskim izborima 2014. godine, a i 2013. imali smo vrlo malu izlaznost, 13. 21%, 14. 24-25%, vrlo mali broj građana je sudjelovao u tim izborima i mi, da bismo imali puni legitimitet, a mislimo da ga ipak imamo, željeli bismo povećati izlaznost na izborima i približiti građanima ono što mi radimo, obzirom da je Hrvatska punopravna članica sa svim ovlastima, pravima i obvezama, želimo da i građani to nekako što više shvate i ovo je jedan od puteva kojim želimo to učiniti. Zastupnica u Europskom parlamentu Željana Zovko kazala je pak kako će vrata novog info ureda biti otvorena za sve, a posebno mlade. Tako da više neće se dešavati da nema informacija, da svi oni fondovi koji su potrebni da mladi ostanu ovdje bit će tu na raspolaganju. Ja vam želim reći da mi je izuzetno drago biti opet u Osijeku i gdje vidim da na neki način potencijala ima, šanse ima, samo treba se to znanje prenijeti, a sada više nema ni razloga da informacije nedostaju. Europarlamentarac Ivica Tolić istaknuo je kako želi da ljudi iz Slavonije i Baranje preko osječkog ureda HDZ-ovih zastupnika u Europskom parlamentu ne odlaze u Europu, već da Europa sa svim svojim prednostima dođe u Osijek. Moja želja i vizija je da ovaj ured bude otvoren što širem krugu ljudi, poduzetnicima, obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, mladim ljudima, kako bi ovaj ured bio prvi korak u realizaciji nekih kvalitetnih projekata, da ti projekti i ideje budu dostupni malim, običnim ljudima, da to ne bude namijenjeno samo za velike igrače. HDZ-ov saborski zastupnik Ivan Anušić zahvalio se europarlamentarcima na posjetu Osijeku te potpori koju pružaju Slavoniji. Kazao je kako je hrvatski put uvijek bio europski put, te kako je otvaranje ovog ureda logičan slijed toga. I moj put i put Hrvatske demokratske zajednice u Osječko-baranjskoj županiji je usmjeren kroz europski put, kroz puteve fondova Europske unije i kroz razvoj svih projekata koji smo zamislili, koje gradimo i radimo kroz fondova Europske unije. Na taj način želimo razvijati Hrvatsku, na taj način želimo razvijati Osječko-baranjsku županiju. U novom uredu građanima će na raspolaganju biti regionalna asistentica Romana Ćosić, koja će biti i njihova veza s Europskim parlamentom. Ona se zahvalila na prilici da svoja znanja i iskustva iskoristi kako bi pomogla građanima. Da omogućim našim sugrađanima, svojim kolegama, studentima, naravno svima vama koji ste zainteresirani za rad naših EU zastupnika u EU parlamentu, da se imate kome obratiti, na koji način se informirati i da napokon imamo taj nekakav spoj između gradova, odnosno naših građana, između institucija Europske unije.